Ovo će biti najjači giveaway koji sam ikad radio ovdje na kanalu. Ajde, idemo to napraviti na pravi način. Povodom puštanja www.kriptoteme.io portala funkciju. Evo, ovdje sam u Pragu, najveća Bitcoin konferencija u Europi kreće za 2 dana. I ja kažem, ajde, kad sam već ovdje, idemo napraviti nešto brutalno za moju zajednicu. Idemo napraviti jedan giveaway. Ne znam da li ste vi ikad bili u Pragu, predivan grad, moji prvi dojmovi su brutalni. Međutim, ajde, ja ću nekoga od vas počastiti u 7. mjesecu sa 4 noći u hotelu u Pragu. Već je sve unaprijed plaćeno. Sad trebalo je smisliti pravila. Kako napraviti pravila, koji je danas je već 6.6. 2 tjedna recimo da traje ovo darivanje za sve moje drage gledatelje. Sad treba smisliti neke uvjete, ko može sudjelovati, kako sudjelovati itd. Naravno, neću vam platiti avionsku kartu, autobus ili gorivo za vaš automobil ili kako god želite ići. Za taj dio ćete se morati sami snaći. Međutim, eto, ja poklanjam od srca 4 noćenja. I naravno da ja neću izvlačiti dobitnika, nego dobitnika izvlačimo preko izdavačke kuće koja je izdala knjigu Kripto istraga. Što znači, u sljedećih 14 dana, tko god naruči knjigu Kripto istraga, tko god uz to stavi like na ovaj video i tko god bude imao vlastiti komentar ispod ovog videa, znači ispuni ta 3 uvjeta, ići će u izvlačenje. I naravno, tko god ima želju posjetiti ovaj predivan grad, eto, da zna, Kripto teme časte povodom puštanja u rad stranice www.kriptoteme.io stranice za koju vjerujem da vam se ustalila, da vam je postala jedna dnevna navika. Vidjeli ste koliko se trudimo, koliko radimo, obećali smo velike stvari i vjerujem da smo na tom tragu. Svakako, vidimo se u svako doba dana na www.kriptoteme.io, a vi ako želite sudjelovati, link za sudjelovanje stavljam ovdje u opis ovog videa.